Lijep pozdrav svima, moje ime je Nenad Lucijan. U današnjem videu fokusirat ćemo se na vježbe koje možete raditi više puta dnevno u svom uredu, a da se ne morate niti ustati iz stolice. Radi se o 10-ak vježbi, vrlo jednostavnih, za koje vam treba 3 do 5 minuta dnevno. Prva vježba. Sjednemo do kraja stolice, oslonimo se rukama u stolicu i samo odižemo koljena. Svaku nogu 10 puta ponevo. Koljeno dižite do visine samo do koje možete. Nemojte pretjerivati, slušajte svoje tijelo. Druga noga. Znači, polagani i kontrolirani pokreti. Sljedeća vježba, sjedemo malo na rub stolice, skupimo noge, stavimo ruke na koljena i širimo noge na van, a rukama pružamo otpor. Vježbu ponoviti 8 puta, a ova vježba nam je sjajna zato što sami možete određivati intenzitet i težinu vježbe, pružajući rukama veći ili manji otpor. Super. Pređemo na vježbe za trbušni dio tijela. Sjedemo na rub stolice, oslonimo se rukama od stolicu, podignemo noge i radimo trbušnjake. Ne spuštati noge skroz na pod, uvijek ih držati malo u zraku. Vježbu ponovimo 10 puta. Nakon toga možemo uzeti našu bocu, uhvatimo je ispred i radimo otklon u jednu stranu i u drugu. Svaku stranu 5 puta. Nastavite leđa držati uspravno i uvući stomak koliko god možete. Sljedeće radimo ležnjake. Sjedemo na rub stolice, stavimo ruke iza leđa i radimo ležnjake prema naprijed. Istovremeno jačamo mišiće leđa i nogu, zato što nam noge služe kao potpora. Ukoliko želite otežati vježbu, možete odvojiti malo ruke od glave. Leđa držati stalno ravno i vježbu ponoviti 10 puta. Nakon toga uzmemo nekakve utege poput boca s vodom i radimo malo vježbe za ramena i ruke. Boce podignemo gore, odručimo ih, podignemo gore i kao da radimo bench. Kombinaciju ponoviti 10 puta. Pogled možete usmjeriti ravno ili blago prema gore. Posljednja vježba koju imamo, sjedemo na rub stolice, napravimo vježbu za biceps, okrenemo bočice i odručimo do širine ramena. Vježbu izvoditi polako i kontrolirano, ponoviti ju 10 puta. Na ovaj način nam rade mišići ruku, ramena, podlaktice i gornjeg dijela tijela, zato što uspravno držimo leđa i imamo aktivne sve mišiće. To bi bilo to za danas. Ovo je jednostavni set vježbi koje možete raditi više puta dnevno za svojim uredskim stolom, ne treba vam puno prostora. I ono što je najvažnije, kao i uvijek, slušajte svoje tijelo, radite koliko možete, vježbajte zdravo i ostanite zdravi.